Pitika. Evo, evo. Hvala smiješ. Meni kako malo. Ružin labirint. Ne mogu dobro pogledati. Idemo gledati na ono. Do, drži. Tri, sad lijepo. Tri, sad. Da lijepo gleda i jednu sliku da gleda bude kako treba. Ovako zajedno, ovako. Evo bi me zanimalo. Da. Pa ne možeš ti ovog stručnjaka, brate, ako on ima svoje razumiješ. Ono što ja vrata da druži, ne znaš što mi da pomiju. To su budale sve. Konta. Ja to gledam, to gledam. Ova mi je mala rada. Bosna. Mami, dođi tako je slijedi Bosna prije.
verimo. Zato ideš, džabam, tamo je, ja. Zato ti ne znam, zato sam... Ono ogroman parking, čovječe. Papi, gusta. Я чуть-чуть. Ne, dajcie. Не. Водите. Ha, zaten iyi. Не трамбо. Düşman olsun. Kokoru koyuyorsun. Bude za sad. Ovo ili ovo?